s obzirom na vremenske uvjete koji danas su tu pred nama, ja se zahvaljujem svima što ste došli na ovom tiskovnu konferenciju nogometnog kluba Vinogradar. Ono što je vam išlo u pozivu, konferencija tema je zbivanja oko nogometnog kluba Vinogradar, odnosno pokušaj likvidacije nogometnog kluba. Ja vam kao medijima svima se zahvaljujem. Danas na pres konferenciji također s nama će biti profesor dr. Petar Milić, odvjetnik kojeg je bivši danas profesor Dan, kojeg je morao angažirati nogometni klub Vinogradar da bi zaštitio prava nogometnog kluba i da bi zaštitili dignitet tog istog nogometnog kluba, ali i također dignitet našeg Ivana Rubinića. Mislim da je to bitno naglasiti, jer ovih dana svi mi smo svjedoci jednih, ja ću se osuditi reći, tragičnih zbivanja oko nogometnog kluba, jer u nogometnom klubu Vinogradar, ja bih se osudio reći, svi odnosi su nam više nego dobri. Prvi smo na ljestvici treće Hrvatske nogometne lige, nije to liga za podcijeniti, to je treća Hrvatska nogometna liga. Nogometni klub iz grada Jastrebarskog je na prvom mjestu i na sportskom planu ja ne znam što bi mi dalje trebali. Oko stanje u klubu, zahvaljujući našem glavnom sponzoru i dobrih ljudi, imamo situaciju vrlo solidnu. Neki drugi taj odnos žele poremetiti, pa se pitamo zašto. Ali evo, ja bih volio da profesor Milić se obrati i konkretno sa činjenicama obrazloži stav i gdje to prema svim aktima danas stoji nogometni klub Vinogradar. Pa izvolite. Hvala puno. Predsjedniče, ja vas sve pozdravljam, nazočne novinare, goste, svi koji ste tu prisutni na ovoj izvanrednoj tiskovnoj konferenciji koji je na prijedlog izvršnog odbora kluba NK Vinogradara podržano odlukom Skupštine NK Vinogradar jednoglasno. Ova izvanredna tiskovna konferencija sazvana iz jednog i jedinog razloga, a to je kontinuirani napad putem tiskovina, medija, preko nogometnog kluba Vinogradar, ili bolje rečeno njihovog najvećeg privatnog ulagača i sponzora firme Drvna industrija Rubinić, koje je stanje postalo da nije tragično, bilo bi komično. Izvrgnute su mnoge činjenice, izrečene su mnoge objede, neistine, laži zbog kojih su, nažalost, i gospodin Rubinić i nogometni klub Vinogradar bili primorani putem i podnošenja tužbi, kaznenih, a i po pitanju prijava koje se gone u kaznenom postupku po službenoj dužnosti, pokrenuti odgovarajuće postupke u zaštiti interesa NK Vinogradar. Znači, ja sam angažiran kao profesor doktor pravnih i ekonomskih znanosti u ime kluba NK Vinogradar, kao njihov pravni ekspert, no međutim, apsolutno dokumentaciju koju sam dobio na uvid i na koju sam morao dati svoje očitovanje na temelju onoga što sam prihvatio, tu obvezu, neprijeporno je da se ne može isključiti i uloga Ivana Rubinića, jer to je kao zakon spojenih posuda.
temeljno što je proizvelo ovaj, nazovimo, spor, koji su neki jako klevetnički, ružno, neistinito, pa čak i sa elementima krimena iskoristili u nekakve dnevno-političke svrhe, ne znam kako to drugačije nazvati, je prijedlog koji je potekao iz 2017. godine u 11. mjesecu, nakon što je u tijeku postupka legalizacije gospodin Ivan Rubinić, a na temelju jednoglasne odluke Skupštine NK Vinogradara, ishodovao 2014. godine, 5.12.2014. godine, rješenje o izvedenom stanju i rješenje o ozakonjenju svih bespravno sagrađenih objekata temeljem Zakona o legalizaciji, i to rješenje je postalo pravomoćno i ovršno, znači 2014.